Izvorno rođen u Ukrajini, Aleks je većinu svog života živio u Južnoafričkom parku divlje životinja. Kad je veterinar i fotograf, amatir, sa svojim fotoaparatom patrolirao područjem, kao što je često činio, nije ni slutio što će doživjeti taj dan. U daljini iza nekih žbunja sakrivala se lavica. Nikada u divljini nije bio ovako blizu životinje, a sama veličina životinje ga je zadivila. Prvo se uspančio i uperio pušku predatora, siguran da će ga lavica pokušati napasti, ali ona je samo zarežala na njega. U tom trenutku Aleks je primijetio nešto ključno. Razlog zašto ga velika mačka nije napala je taj što nije mogla. Ispostavilo se da joj je stopalo uhvaćeno u zamku i nije se mogla pomaknuti više od nekoliko metara. Aleksu je laknulo što je još uvijek na sigurnom i užasnut što je takva životinja uhvaćena na tako nehuman način. Očito je izgledalo kao djelo ilegalnih krivolovaca koji bi se bez sumnje vratili ubiti svoj plijen i prodati ga za veliki novac. Aleks je bio užasnut tom idejom i znao je da mora učiniti nešto da joj pomogne. Odlučio je prići lavici da vidi može li se dovoljno približiti zamci da je oslobodi, ali kad se približio, preplašena životinja se uzdigla prema njemu i udarla ga jednom od svojih golemih šapa. Aleks se brzo maknuo izvan dosega. Sada je znao da mu lavica neće dopustiti da joj se približi. Zahvaljujući svom profesionalnom iskustvu, Aleks je primijetio još jedan problem. Kada je lavica krenula na njega, ugledao je njezin trbuh. Točnije, njezine sise koje su bile natečene i pune mlijeka. To je značilo da je lavica u blizini imala mladunce koji ne bi dugo preživjeli bez nje. S obzirom na to, Aleks je znao da mora djelovati brzo, kako mališani ne bi umrli od gladi. Još gore, drugi predatori bi ih mogli pronaći i učiniti nezamislivo jer se ne bi mogli braniti. Budući da je majka još uvijek bila vezana i nije htjela pustiti Aleksa blizu sebe, čovjek dobrog srca imao je samo jednu opciju. Morao je pronaći njezine mlade i dovesti ih njihovoj majci. Srećom, Aleks je znao da ne mogu biti predaleko i tako je tražio dok nije naišao na neke tragove. Kratko je slijedio tragove dok nije čuo, obećavajući zvukove. Pratio ih je i pronašao tri lavića kako se sakrivaju u visokoj travi i dozivaju majku. Aleks je brzo podigao u naručje i vratio se do zarobljene lavice. Kad ih je majka životinja ugledala, ponovo je počela urlati i pokušala se osloboditi. Aleks je bio nervozan jer je nije želio toliko uznemiriti da bi se ozlijedila. Stoga je pažljivo spustio mlade životinje. Čim su se spustili na tlo, mališani su ponovo počeli dozivati i polako se vraćali do svoje majke. Aleks je prišao lavici i govorio mirno i umirujući, uvjeravajući je da je nije htio povrijediti. Shvativši da on ne predstavlja nikakvu prijetnju, lavica se smirila, a kada su njezine bebe napokon bile s njom, legla je i dala im da popiju malo mlijeka. Aleks je sa sigurne udaljenosti promatrao kako se obitelj ponovo okuplja. Bilo mu je drago što su lavići opet s njom, ali još uvijek nije znao kako osloboditi lavicu. Aleks je neko vrijeme samo sjedio i umirujući joj govorio. Nije imao pojma koliko je dugo bila zarobljena, ali je znao da je sigurno gladna. Aleks je uvjeravao da će se vratiti i brzo je otrčao natrag do svog automobila i vozio se malo dok nije naišao na lešinu zebre. Iako je životinji ostalo vrlo malo mesa, znao je da će biti dovoljno. Hrabri čovjek je od uginule životinje odrezao veliki komad mesa i vratio se lavici njezinim mladuncima. Velika mačka više nije bila neprijateljski raspoložena kao prije. Čak se je činila sretnom što ponovo vidi tog čovjeka, pogotovo jer je za nju imao veliki komad mesa. Aleks je gledao kako liže usne. Nježno je razgovarao sa životinjom prije nego što joj je dao meso. Lavica je oklijevajući ustala i pomirisala meso prije nego što je zaronila u svoj obrok. Dok je ona bila rastresena, Aleks je shvatio da je ovo njegov trenutak. Dobro naciljanim hicem iz puške za smirenje ubrizgao je lavici sedativ. Prije nego što je druga počela djelovati, oslobodio je njezino šapo iz zamke i pokušao je namamiti u stražnji dio kamiona, gdje je već smjestio tri mladunca u kućicu. Međutim, bio je toliko usredotočen na svoj zadatak da nije primijetio
da je lavica prestala jesti i prišla mu na nekoliko metara. Dok je sjena padala preko njega, Alex je polako podignuo pogled i ugledao lavicu samo nekoliko centimetara od njega. Ali umjesto da se naljuti i napadni, lavica je samo stajala. Lavica je bila ozlijeđena i nije mogla pravilno hodati. Alex ju je želio staviti u stražnji dio kamioneta prije nego što se onesvijesti i malo ju je gurnuo. Lavica je shvatila i učinila nešto potpuno neočekivano. Prije nego što je uskočila, prišla je Alexu i počela trljati glavu od njega. Kad je konačno bila u krevetu kamioneta, Alex ju je zavezao i odvezao se što je brže mogao do rezervata. Dok se Alex vozio, nije se mogao načuditi onome što se upravo dogodilo. U rezervatu su on i ostali radnici brinuli o ozlijeđenoj lavici i čuvali mladunce. Za to su vrijeme, lavica i njezini mladunci sve više i više postajali prijatelji sa Alexom. Nakon nekoliko mjeseci došlo je vrijeme da se obitelj lavova pusti natrag u divljinu. Prije nego što su se rastali, zadnji put su se mazili. Prošlo je nekoliko godina, a da Alex nije vidio nijednog od lavova kojeg je tog dana spasio. Onda je jednoga dana ugledao zapanjujući prizor. Cijeli čopor lavova izležavao se ispod drveta. Kad se zaustavio malo dalje od životinja, jedan od lavova je podigao glavu i pogledao ga. Kad je ugledao čovjeka, brzo je ustao i žustro krenuo prema njemu. Isprva je Alex bio nervozan jer nije želio biti napadnut, ali onda je shvatio da ga poznaje. Mora da je to jedan od mladunaca koji je spasio prije 4 godine. Alex je bio zapanjen što ga je upoznao, a još više šokiran što ga se lav sjeća. Kada je lav bio dovoljno blizu, počeo je gurkati glavu o Alexa, baš kao što je to činila njegova majka godinama prije. Alex se nasmijao i nježno pomilovao životinji na krzno, prije nego što se lav povukao i vratio u svoj čopor. Alex ne može biti sretniji, mladunče se sjećalo njega i onoga što je učinio za svoju obitelj. Znajući da ne želi više ostati, Alex je okrenuo auto i vratio se kući. Iako je znao da je ovo vjerovatno jednokratan događaj, Alex nije mogao a da ne pomisli da je uspio stvoriti takvu snažnu i trajnu vezu s lavom u tako kratkom vremenu. Iako ih nikada više nije vidio, nije mogao biti sretniji s iskustvom kojeg je doživio s tim nevjerovatnim stvorenjima. Ako vas je ova priča dimila koliko i mene, pogledajte i prethodnu priču. Gorila rađa rijetku bebu. Nekoliko minuta kasnije doktori su ostali u šoku. Kliknite na ovaj video da biste pogledali cijelu priču. Do naredne priče, sve najbolje.